kratko ću razli turnir, bilo me boli, izvinite vam, onaj, povod obilježavanja dana mjesne zajednice. Nadam se da ćemo se, ako Bog da budemo zdravi, živi, bili sljedeće godine okupiti u ovom broju, pa možda i uveće. Pozvali smo još mjesnih zajednica, međutim, nisu se odazvali, ali koji došao, još jednom hvala. A sad je riječ dao našoj predsjednici savjeta mjesne zajednice. Ne mogu ja, bilo me boli izvinuti, izvoli šerce. Prije svega u ime inicijativne grupe Aktivno starenje Gornja Tuzla, koja je danas organizator u saradnji sa našim penzionerima. Organizator ovog turnira, evo kako kaže naš predsjednik penzionera, već četvrtog po redu, znači tradicionalnog neonog turnira, koji se održava u povodu obilježavanja Dana mjesne zajednice. Hvala svima koji ste došli, volio bih da se vidio još više, jer mi smo pod luda pozorom prije svega sve inicijativne grupe koje rade ovog projekta Aktivno starenje, znači na području općine i gradu Tuzla, Lukavac i Gradačac. Jedni su došli, jedni nisu, bili do nas. Nadam se će u sljedećeg godine vas biti još više. Da danas bude igra izuzetno fair i korektna i naravno da pobjede najbolje. Evo da vas ja pozdravim u svoje ime i u ime svoje kolekcije iz Švicarskog crvenog križa. Veliko nam je zadovoljstvo biti ovdje sa vama danas, a posebno obzirom da to organizuju predstavnici grupe za aktivno starenje Gornja Tuzla u saradnji sa Udruženjem penzionera, Savjetom mjesne zajednice Gornja Tuzla i Aktiva žena, naravno, Gornje Tuzle. Ovdje se zaista vidi da su svi uključeni u rad zajednice. Ovdje se vidi da svi koji imaju bilo kakvu inicijativu da unaprijede život osobama treće životne dobi, zaista doprinose i daju svoj puni doprinos u radu i funkcionisanju zajednice. Kad je u pitanju rad Švicarskog crvenog križa, evo, veliko nam je zadovoljstvo vidjeti i predstavnike drugih mjesnih zajednica koji nisu samo u okviru našeg projekta, tako da se nadamo da će se naše projektne aktivnosti preliti nekako i na druge susjedne mjesne zajednice i da ćemo imati priliku biti prisutni i u vašim zajednicama pri organizaciji ovakvih manifestacija. Još jednom puno sreće vam svima želim, kao što reče gospođa Maida, neka najbolji pobjedi.